Pozdrav svima i dobrodošli u još jedan video na kanalu Nauči Nemački brže. U današnjem videu obradit ćemo uh, više tekstova, znači uradit ćemo analizu 3-4 um, teksta. Um, prešli smo hiljadu abonenata i svakako bih vas podsjetio na to da nagradna igra, odnosno giveaway od 50 eura traje do sljedeće sedmice, do četvrtka kada će biti izvlačenje, tako da... Podelite video, tagujte dve osobe i učestvujte u nagradnoj igri. Svi oni koji nisu zapratili moj kanal neka se subscribe i neka zaprate Facebook stranicu. Ja ću tu objavljivati domaće zadatke, ankete i najnovije videe samo kanala. Pa krenimo na temu. Prvi, prvi tekst, odnosno prva vežba, markirenzi sie die Wörter und sie. Kaže, ich bin Lena Pettersen. Ich wohne mit meiner Familie in der Blumenstrasse 44. Šta kaže ona? Halo, ja sam Lena Peterson, ja živim sa mojom familijom u Blumenstraße 44. Um, ovdje imamo zarez, zastaćemo na trenutak da malo analiziramo rečenice. Um, dobro, ovo ich bin Lena Peterson, tu nemamo šta analizirati. Ali ovdje kaže, ich wohne mit meiner mit majna, familije. Zašto ovdje imamo nastavak ee? -E znači er na familije. Familije je di familije u nominativu ženskog roda. I ore kaže mit. Mit je prepozicija, odnosno prijedlog koji ide u uvijek u dativu. Kad god imamo predlog mit, koristimo dativ. I zato ore kaže majna. E, er e je nastavak. Zbog čega? Zbog uh, ženskog roda koji je u nominativu di, a prešao je u dativu uh, u er. Znači, to nam je ona tabela koju sam već nekoliko puta objavljivao. Uh, pokušat ću sad da je na, pronađem ovdje uh, padeži, padeži, tabela, uh, nemački tabela. Evo ga, pa ćemo da vidimo uvijek pomalo da gledamo i na tabelu i na tekst. Da vidimo šta nam kaže koja Rečenica. Evo imamo na primjer ovu tabelu. Dobro. Šta kaže? Nominativ der di das di, akuzativ den di das di, dem der, dem den. Dobro. Da se vratimo na tekst ovako. Znači, rekli smo mit meine Familie in blumen Blumenstraße. Zašto ovdje in blumen Blumenstraße? Uh, u nominativu je die trase ženski rod, a prešlo je u dativ i zato kaže in blumen Blumenstraße, wo. Pitanje je wo, gde, znači koristimo dativ i evo kao što piše ovdje, Um, Dati je dem za muški rod dea za ženski rod dem za srednji rod i den za množinu zbog toga imamo ovo der jer je u ženski rod koji je bio u nominativu di evo vidimo ovdje u crvenoj boji dobro nastavljamo dalje kaže im im erdgesos znači u prizemlju im zašto ovdje stoji im im to je skraćenica od in dem in dem um, in dem erdgeschoss zato što je erdgeschoss dea erdgeschoss u nominativu i mi ovdje imamo znači što je bilo dea sad nam je dem zato je im idemo dalje kaže so sieht die wohnung aus ovako izgleda stan links vom flua ist die Küche. Znači, levo od hodnika je kuhinja i kaže das bad mit toilete und das šlapcima von meinen eltan. Znači, levo od hodnika je kuhinja, bad je uh, kupatilo i toilete, uh, wc znači i šlapcima je uh, spavaća soba od mojih roditelja, von meinen eltan. E sad, da malo ovo izanaliziramo. Šta kaže? Links from flua. Opet imamo from. Opet imamo slovo m. Flua jer nam je dea flua u nominativu, što znači hodnik. I mi ovdje imamo uh, FOM, znači uh, pre, predlog koji zahtjeva dativ. I opet imamo u tabeli ono što je bilo dea flua u nominativu. Imamo dem flua u dativu. I zato nam stoji ovo slovo m, je zapravo ovdje na, na slici ovo slovo fon Za sve one koji, koji to nisu znali. Dobro. Kaže, dalje, das bad mi to je dobro, to, un šlafc ima von meinen eltan. Evo, ovdje imamo jednu stvar, von meinen eltan. Znači, od mojih roditelja. Roditelji je di u nominativu, znači množina. I sad prešlo je u, pošto imamo fon, rekli smo da aus, bei, mit, nach, zeit, fon i zu su predlozi koji uvijek idu 100% slučajeva sa dativom. Šta nam to govori? Znači sad pređemo na vima tabelu, evo ga dativ, dativ je ovdje den, a bilo je di, di eltan u nominativu, sad je den. I nastavak se vidi ovdje na slici, Fon meinen, znači ovo den je ovdje, en von meinen Eltern. Dobro. Rechts vom Flur ist das Wohnzimmer. Desno od hodnika je Wohnzimmer. Hier yes, Soba. Dort stehen eine Couch, zwei Sessel, ein Bücherregal und ein Fernseher. Znači, tamo stoje jedan kauč, dve Fotelje, jedan uh, Regal za knjige, Bücherregal i ein Fernseher, je jedan TV. E sad, šta kaže ovdje? Ovdje šta imamo? Gdje nam je subjekat? Šta stoji? Nešto stoji tamo, a šta stoji? Stoji kauč, kauč je subjekat, dva zesel, dve fotelje i to je subjekat, i ein regal, isto, i Fenzea. Zato što je to ovdje u nominativu, u subjektu, kada, kada god imamo subjekat, a, to je ono košta šta, ko šta radi, ko šta vrši radnju, znači pitanje za nominativ i za tore stoji bez ikakvih nastavaka. Imamo ein fernseher, ein regal, zwei zese, znači nema einen fernseher kao u akuzativu i tako dalje. Ili einem fernseher u dativu, nemamo ništa. Znači uvijek treba u rečenci da se pitamo šta nam je subjekat, šta nam je predikat, ko vrši radnju, to je u nominativu. Ako imamo objekat, mi na primjer nešto trebamo, gledamo, kupujemo koga, šta, tada imamo akuzativ akuzativski objekat i onda ubacujemo nastavke koji su za akuzativ. Idemo dalje. Da neben ist das kindac ima, uh, pored je uh, ova, kako se zove, dečja soba, hier schlafen mein bruda, Manuel und ich. Ovdje spavamo moj brat Manuel i ja. Hinter dem Haus, evo ga, kaže dativ. Hinter dem Haus, znači iza kuće. Ako je das Haus u nominativu bilo, Prešlo nam je sad, pokazat ćemo opet ovu tabelu. Ovdje kaže uh, das Haus što je bilo u nominativu, sad je dem. I opet nam se poklapa, imamo ovdje, znači, hinter dem Haus. To nije znači slučajno, uvijek sve postoji zašto i kako. Ist ein Garten je jedna uh, ova, bašta, mit vielen bojmen. Evo opet, mit, filen, bojmen, sa mnogo drveća. Opet drveće je di, bojme u nominativu, a mi imamo mit, filen, bojmen u dativu. Opet imamo nastavak en za množinu i evo vidjet ćemo u tabelici da je dativ za množinu opet den, znači den. Ovdje je bilo di, bojme u nominativu i sad je prešlo mit, filen, bojmen u dativu. Idemo dalje. Um, kaže ergenten design und und ihr in der richtigen form. Znači popunite glagol biti i njeno, njegovo uh, i njegovo u pravoj formi, o, ili u ispravnoj formi. Lena erzählt weiter. Lena uh, priča dalje. Im ersten Stock wohnt Maria. U prvom spratu živi Marija, ili na prvom spratu. Ali opet imamo im od id in dem. Opet se spojio dativ in dem. Ersten štok im. Ersten štok. Zato što je štok, der štok u nominativu. Imenica muškog roda prešla je u dativ u dem. Im. Dalje. Ich liebe ihre Wohnung. Ja volim njen stan. Maria hat viele Bilder. Ona ima mnogo slika. Und ihre Möbel. I njen namještaj, odnosno njene stvari u kući, su zea modern. Su veoma moderne. Ze su zusammen zamen mit Florian Zarez. Das ist ihr Freund. To je njen dečko. Florian spricht auch Italijenisch. On priča također italijanski. Ehm... Um, Seine Eltern kommen aus der Schweiz. Njegovi roditelji dolaze iz Švajcarske. Zašto aus der Schweiz? Zato što je die Schweiz, jer ženskog roda i pošto imamo aus, aus je prijedlog za, za dativ, um, die je prešlo u, u dea. Evo vidimo ovdje, die prelazi u dea. Jer je die Schweiz u nominativu i aus, reksmo aus by mit nach seit von zu, ide sa dativom. Aus je jedan od tih prijedloga i zato stavljamo dativ. Um, dalje, aus Lugano, dobro, iz Lugana. Neben Maria wohnt her Wörle. Pored Marije živi gospodin Wörle. Kaže, ich finde, ich finde sein wohnt gemütlich. Ja nalazim njegovu uh, dnevnu sobu udobnom. Ili ja mislim da je njegova uh, dnevna soba udobna. Znači ovaj glagol finden je naći, zapravo znači naći i finde ja nala, nalazim, ali se prevodi kao ja mislim. Moje mišljenje je da je ta soba udobna. Dalje, he get geht oft spazieren und besucht. On ide često šetati i posećuje, on kaže, seinen zon Wolfgang, njegovog sina Wolfgang. Zašto stoji seinen? Zašto je nastavak en? Um, zato što je zon, on, znači, on, um, um, kako se to kaže, on posećuje. On posećuje koga šta. Pitamo se koga šta treba nam objekat u akuzativu i ako je Wolfgang, gde je Wolfgang u nominativu, sada pređe u den, evo ga, akuzativ den, uh, den Wolfgang, odnosno zajnen zon Wolfgang, jer je zon imenca muškog roda. Evo je. Im zweiten Stock wohnen meine, Freundin, meine freundin und ihre Mutter. U drugom spratu, odnosno na drugom spratu žive moja devojka Karla i njena majka. Um, zato zašto kaže im zweiten štok? Znači zašto što je dativ. Štok smo rekli da je der štok. Onda dalje. Wohnen meine Freundin Karla und ihre muta. Žive moja evo Karla i njena majka. Znači šta je bitno? Bitno je da pročitamo tekst, da izanaliziramo tekst, šta nam je subjekat, šta nam je objekat, gdje je dativ, gdje je akuzativ, gdje je nominativ, da naučimo odmah i rodove. Ako vidimo da je nešto, ima nastavak dm ili dea, onda znamo da je u nominativu da je ženski rod dea što stoji u dativu ili ako je dem da mora biti muški i, i srednji rod i tako dalje. Samim tim možemo naučiti i vokabular, znači učimo odmah šta je der, di, das, šta, koja reč šta znači i tako dalje. Tako da to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ako vam se video dopao, ostavite mi lajkić, šerujte, subskrajbujte se um, i pozdrav do nekog sljedećeg leta.